ti rekla da imaš ovaj? U 9:30 mislim da je pisala. Was machst du? Und das ist Ralf Rehn. Uvijek između svega Renata postoji sredina. Zna, to je to što ljudi to nemaju. Gdje je tvoja borba? Znači, sa mnom ne želiš biti i živjeti sa mnom. Momentalno i dok se sama ne izbrojim, dok ne vidim kako ću živjeti i kako će mi biti samo i šta ću. I šta ću ja onda čekat da se ti smisliš 2 godine sad iduće ili 1 ili 5 mjeseci ili koliko? Evo, jesmo sinoć došli sve sretni odavde, ona ode tamo i priča s njim posao. Je to u redu? Koliko dugo još? Ne smiješ pričat. Kako budeš pričala, morat ćemo ponovo.